bila podnosi naše Viktorina pukovnik Stjepan Dodik. Gospodo gardisti, dočasnici i časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Namjesni odmor! Pozor, namjesni odmor. Gospodo časnici, dočasnici i gardisti, štovani gosti, na početku ove naše svečanosti minutom šušnje udajemo počast naših poginulih pripadnika. Neka je rada zemlja Hrvatska. Za ono što ste učinili proteklom Domovinskom ratu. Biti svjesni kolika je bila povijesna uloga, koliko, zahvaljujući i dragom Bogu i spletu okolnosti, dade nama zadatak da donesemo svom hrvatskom narodu, svojoj Hrvatskoj domovinu, slobodnu, demokratsku, poslije 900 godina. Plaćenu životima naših prijatelja, naših dragih, koji su zajedno sa nama već od 89. 90. kovali ovo i 91. hrabro ušli u sve ovo. Ponosan sam i kao čovjek koji si može pripisati da je sve ovo stvarao. I nemojte nikada zaboraviti da je temelj druge gardijske učinjen iz specijalne postrojbe Hrvatske policije, jer je to onda bio jedini način da uopće stvorimo legalno Hrvatsku vojsku, Zbor narodne garde, pa kasnije i ovakvu vitešku jedinicu kao što su Gromovi, kao što ste vi. To je bila povijest, to je bio put koji je bio težak, mukotrpan i samo za 4 godine, samo mi koji smo bili od početka, mi znamo što smo to sve učinili da bi danas bili ovakva moderna vojska kakvu samo se može poželjeti. A i da još jednom kažem ono što uvijek naglašava, neka se zaborave svi instituti vojni, neka svi stručnjaci zaborave da će moći na vašem primjeru učiti druge vojske. Moći će kontaktnici po papirima, ali
to je ono što ste učinili ove protekle 4 godine, to je ono što su nam u posljednoj bitci za Petrinju od 7 zapovjednika poginulo 5. To nema u vojničkim knjigama. To ima samo u vašim srcima, u vašim dušama i zbog toga i ova županija, i ovaj grad, i ovi hrvatski ljudi, i svi građani ove županije nikada ne mogu, neće zaboraviti ne samo one koji su ostali na tom putu i njihove obitelji, nego i one koji su ostali invalidi na tom putu, a neće nikada zaboraviti i neće nikada skrenuti sa uma nijednog od vas pripadnika ove gardijske brigade. Prijatelji dragi, u ovoj prigodi vaša proslava čestitam svima onima koji će primiti odličja, a odličja ste zaslužili. Sigurno znamo, uspjeli napraviti su ono što će povijest pamtiti i zapisati. U hrvatskoj povijesti postoji niz velikih imena, burnih vremena i povijesti koje možemo biti svjesni u povijesti. Međutim, ovo vrijeme koje danas živimo, u kojem ste vi aktivni sudionici, gdje ne samo zahvalu budućih pokoljenja morate primiti, nego i zahvalu svih naših predaka, gdje ste svojom snagom, svojom voljom, znanjem, domoljubljem ostvarili ono što su mnogi snimali i što mnogi nisu doživjeli, a mi smo uspjeli, zahvaljujući Hrvatskoj vojsci, zahvaljujući hrvatskom narodu, zahvaljujući našem vodstvu, našem vrhovniku, stvoriti temelje Hrvatske neovisne suverene države.
Lovrić, Zdenko Matošević, Zdenko Božić, Željko Cvetković, Alen Dumbović, Pavle Filipović, Ante Ilišinović, Dragan Kirasić, Ivica Leboš, Josip Petrinović, Nenad Puškarić, Ivica Turković, Stjepan Vračanik, Franjo Ševala. Pozor! Najviše skudo. Zadovoljnici najviše najviše. Pusti muziku, daške.